veliki prosvjed protiv ćirilice u ZG na trg BJ. Koji trg? Bana Jelačića. Aha, je Ban Jelačić. Da. O kojem ste vjerojatno sve čuli, znate u čemu je problem, bla bla, ovo ono, tako su mediji o tome izvještavali. Ali mene, a i tebe, jer smo to komentirali, na par portala je izašla vijest o akciji koju je izvela građanska akcija, o 2 transparenta koje su postavili i jednom pismu koje su poslali svim medijima. Ta 2 transparenta, vjerujem da ste mnogi i vidjeli. Jedan je ruka na srcu, govno u glavi, a druga je Ustaše i četnici, marš iz Lijepe naše. Odlični kako se kaže, slogani. Jel' tako, bebe? Da. A evo šta bi ja rekao. Pazite ovo. Ćirilicom su Hrvati pisali najkasnije od 11. stoljeća i to na razmjerno širokom prostoru. Da, ali treba reći da su latinicu počeli koristiti kada? Negdje u 14. Da. Znači, Hrvati su prije pisali na ćirilici nego na latinici. Da, i to samo kaže, da se zna. Da, to su znanstveni podaci, ali koga to briga? Ali koga to briga? Tako, bebe. Još je zanimljivije da se ta naša ćirilica zvala od milja Bosančica. Bosančica, baš tako. Nije bila ista, naravno, ko ova koja se nameće. Srpska, bila je malo drugačija. Uglavnom, naš sugovornik je danas Marko Fančović iz građanske akcije, aktivist građanske akcije, s kojim ćemo malo popričati o građanskoj akciji, o ćirilici i o još nekim stvarima. Uglavnom, za početak smo ga pitali što je to građanska akcija, da je predstavi ukratko. Građanska akcija je neformalna grupa građana, nema veze s nikakvom službenom institucijom. Mi na ničem budžetu, o svom ruku i kruhu radimo ono što radimo. Malo nas je, ali pokušavamo što više ukazati na apsurde u Hrvatskoj državi, na stvari koje su nepravilne i inzistirati na tome da se nešto promijeni. Svima koji nas hoće pitati zašto nismo protiv ovog protestirali, poručujemo da je svakom put otvoren da protestira kao i nama. Mi baš zato ne želimo biti neka formalna institucija, da ne bismo potpadali pod neka ograničenja. Svoje odluke donosimo konsenzusom. Protiv smo i bivše vlasti i sadašnje vlasti, smatramo da nitko od njih ne radi dobro i na to smo spremni ukazati kad god uspijemo i kad god nam je prilika. Ima nas raznih, starih, mladih, zaposlenih, nezaposlenih, imamo i pripadnike nekoliko nacionalnih manjina, imamo i branitelje u svojim redovima i eto, to bi bilo to. Da, zašto su se digli i reagirali protiv ovog prosvjeda koji je nazvan Ne ćirilici u Vukovaru? Zato što smatramo da je to jedan dosta problematičan čin, zabranjivati ćirilicu, ali uskraćivati nacionalne manjini njena prava zbog svega što se događalo, zbog nasljeđa. Smatramo da je pokušaj se od Vukovara napravi nekakav nadgrobni spomenik pogrešan, da bi od njega trebalo napraviti grad bogat i uspješan kao što je nekad bio, a ne da se u ime nekog lažnog pijeteta zabranjuju neka osnovna prava koja su manjinama na kraju krajeva i zajamčena po evropskim propisima i budući da ulazimo u Evropsku uniju obavezni smo to poštivati. Međutim, oni kojima nije po volji to sa ćirilicom, koji ističu da je to navodna provokacija srpske manjine i to one koje je skrivao zločine u Vukovaru, a nije procesuirana, prizivaju stara vremena, prizivaju neke druge stvari, prizivaju ne baš lijepe strane Domovinskog rata. Najbolji primjer za to je bio naslov članka na sajtu Vukovarskog radija, koji je valjda bio freudovska omaška, gdje je posljed nazvan Ne ćirilici u Hrvatskoj. Dakle, ne u Vukovaru, nego u Hrvatskoj. Oni pokušavaju uporno, kako bi se reklo, dovršiti nešto što Domovinskim ratom po njima nije dovršeno. To je kompletni izgon Srba. Oni se bore za etički čistu Hrvatsku, nažalost što mi ne možemo dopustiti. Nama su manjine bogatstvo, mi smo svjesni koliko je recimo hrvatskih Srba ratovalo u Hrvatskoj vojsci da obrani Hrvatsku, što se uporno gura pod tepih i mi smatramo da ti ljudi koji žive tamo mogu imati i natpise na svom pismu, to nije nikakav problem da se doda ćirilica ispod latinice. Eto.
Da, ne znam koliko se prati to bebe, ali prije 3 godine je gradsko vijeće grada Vukovara donijelo tu odluku o upotrebi ćirilice na području grada Vukovara, a za tu odluku je glasao, znaš li ko? Koje stranke? Iz HDZ-a, vjerojatno. Da, znači HDZ, sad još bolje, HSP, Ante Starčević i ova srpska demokratska samostalna, kako se već zove, stranka. SDP je recimo bio protiv. Kako Marko komentira tu suludu koaliciju u Vukovaru? Tada je trebalo koalirati, pravili su se ustupci, kao što kaže stara izreka na engleskom, politics makes strange bedfellows, jeli čudni se parovi spajaju u krevetu političkim koalicijama. U tom trenutku to je njima odgovaralo da to izglasaju, a sad kad se treba sprovesti, oni to koriste za nekakvo pokazivanje mišića pred pravnom državom u nastanku, za pokušaj tvrdnje da oni neće dopustiti da se zakoni sprovode, da treba biti ili po njihovom ili će biti nevolje i krvi, a to se ne može dopustiti. Ja smatram da je većina građana Hrvatske protiv takvog stava. Prosvjed u Zagrebu skupio je po policijskim procenama 20.000 ljudi, organizatori kažu da ih je bilo i 40, mediji su rekli među 20 i 30. S druge strane, mi smo pričali puno emisije o ovim prosvjedima koji su obično mjereni u stotinama ljudi, a to su oni prosvjedi protiv loše ekonomske situacije ili tako dalje, oni poznati Facebook prosvjedi ili prosvjedi protiv neoliberalnog kapitalizma. Zašto ovakve stvari skupe puno ljudi, a ovi drugi prosvjedi ne? Pitali smo Marka. Zato što su ljudi vrlo apatični i ne vjeruju da se prosvjedima može nešto promijeniti. Tako da i ovaj prosvjed ne bi bio toliko brojan da nisu ljudi dovoženi autobusima iz raznih krajeva gdje su još spremni dati podršku takvom cilju. Ja poznajem osobno mnogo branitelja, stvarnih veterana koji su proveli određeno vrijeme na bojišnici 90-ih i koji su u velikoj većini zato da se u Vukovaru dopusti ćirilica i protiv ovakvog prosvjeda. Eto. A što se tiče branitelja, mislim da su malo previše glasni u takvim pozivima na branitelja, oni koji ignoriraju činjenicu da je Hrvatska imala pod oružjem nekih 350.000 ljudi, a da danas 500.000 ljudi uživa braniteljske povlastice. Otprilike, znači jednostavno matematikom dolazimo do brojke da je svaki 4. branitelj lažan i to se tek treba raščistiti. Nažalost, jedna vlast nije htjela, druga nije bila sposobna uhvatiti se u koštac sa tim problemom. Dakle, braniteljsku vjerodostojnost ozbiljno narušava činjenica da je negdje 25% njih ratišta nije ni vidjelo, a uživaju povlastice o kojima ostatak Hrvatske može samo sanjati. Kako danas pričamo o skorom priključivanju Europskoj uniji i izborima koji nam slijede za Europarlament u nedjelju sudjelujemo, kako su razmišljeni u građanskoj akciji o Europskoj uniji? Među nama je bilo ljudi koji su bili za ulazak u Europsku uniju i ljudi koji su bili protiv. Mi smo rekli neka narod to odluči na referendumu. Mi se po tom pitanju nećemo izjašnjavati jer smo podijeljeni. Narod se odlučio i mi smo za ono za što se narod odlučio. A sve one protivnike Europske unije, ja bih pitao, a što je to toliko lijepo izvan Europske unije da Hrvatska to gubi ulaskom? Između ostalog, Hrvatska ulaskom gubi mogućnost da ne bude pravna država, da se po njoj sve radi po sistemu lako ćemo iz nase, da se ignoriraju propisi i zakoni kao što je ovaj zakon protiv ćirilice, protiv kojeg se niko nije bunio kad je donesen, ali odjednom kad se sprovodi u praksu se bune protiv njega, što je vrlo znakovito. Znači, to su ljudi koji nisu spremni poštivati zakone Republike Hrvatske. I za kraj razgovora, da li građanska akcija sprema neke nove akcije? Spremamo mi akcija koliko stignemo, kao što bi rekao veliki crnogorski pjesnik Njegoš, malo rukah, malena i snaga, ali trudimo se koliko možemo. Ponavljam, mi smo spremni pozdraviti svaku akciju koja se odvija protiv negativnosti u Hrvatskoj, voljeli bi da ljudi više uzmu stvari u svoje ruke. Mi smo svojim primjerom pokazali to nije strašno, se može i HDZ-u i SDP-u i
bilo kome na vlasti suprotstaviti bez problema. Ja bih podsjetio da smo mi rušili HDZ, da smo mi bili ispred središnjice HDZ, izvrgavali ih ruglu koliko god smo mogli na neke duhovite načine, ali da smo ono jutro poslije izbora bili na Iblerovom trgu ispred središnjice SDP-a s natpisom mi vas gledamo. I gledali smo, nije nam se svidjelo ono što vidimo i mi smo nekoliko puta i na Markovom trgu protestirali ispred vlade, ali podsjećali ih da nisu ništa napravili. Već za 100 dana smo imali transparent 100 dana države i dalje banana, vrlo smo razočarani jer smo očekivali da će se bar nešto napraviti, a ne apsolutno ništa. I spremni smo i dalje protestirati dok ne dobijemo neku vlast koja će početi rješavati nagomilane probleme iz zadnjih ne samo 2 desetljeća, nego boga mi i više.